U ovoj sezoni posjećujemo još jednu školu u Petrinji. Ovoga puta uređujemo predvorje u kojemu borave učenici. Nadamo se da će ih konačan rezultat ugodno iznenaditi. Prošlo je gotovo godinu dana od razornog petrinjskog potresa, a stanovnicima tog grada svaka pomoć je još uvijek dobrodošla. U potresu su stradale i obrazovne ustanove, pa su one manje oštećene prihvatile nove učenike. Jedna od njih je i osnovna škola Dragutina Tadjanovića, koja je ugostila jednu školu, a prostor koristi i učiteljska akademija. Dio koji im je potrebno preurediti je predvorje, u kojem učenici provode najviše slobodnog vremena. Evo, naša aula, inače ove naše škole, osnovne škole Dragutina Tadjanovića iz Petrinje, služi nama kad imamo priredbe, sada i za sjednice, jer kad je potreban razmak između učitelja. A inače služi dvorana, aula naša škole služi nam i za veliki odmor, kad imamo učenici tu veliko odmor, tu imaju gablec, a i uz to kad nemaju neki sat, sjede, treba im prostor gdje oni pišu zadaće i druže se. U našoj školi nama su gosti prva osnovna škola iz Petrinje i sad brojimo preko 800 učenika. Radimo u 2 smjene, tako da kapaciteti su još potrebniji nego što smo imali prije potresa. Kako bismo im omogućili kvalitetniji rad za vrijeme praznog sata ili čekanja nastave, zamijenit ćemo nepraktične stolove i klupe i napraviti mjesta za sjedenje, kao i prikladna mjesta za pisanje zadaće i ponavljanje prije sata. Pri izvedbi će nam svojom donacijom pomoći Elgrad, koji će se pobrinuti za materijal potreban za izradu. Kada su sve pripreme iza nas, vrijeme je da se ponovno uputimo na lokaciju. Krećemo s radovima. Njih će obaviti ekipa namještaja Deni, koja je svesrdno priskočila u pomoć. Stari, dotrajali paneli se skidaju, a na njihovo mjesto dolaze nove klupe koje će učenicima služiti za odmor. Stigli smo u Petrinju. U tijeku je preuređenje predvorja osnovne škole prema projektu koji smo mi izradili, a idemo vidjeti kako idu radovi. Dobro jutro. Dobro jutro. Čula sam da su radovi u tijeku, pa sam došla prije finala da provjerim kako ide, da ih malo iskontroliram. Evo, radovi su u tijeku, radi se punom parom, majstori su vrlo vrijedni. Evo. Bravo. Možemo ići vidjeti? Evo, izvolite da... Vidim da je demontaža u tijeku i pretpostavljam da će sada staviti nove panele, je li tako? Tako je, sad se stavio novi paneli u našu aulu i naši učenici će biti vrlo zadovoljni što ste nam pomogli da uredimo tu aulu. Meni je u stvari uvijek drago kad možemo pomoći, pogotovo djeci. Ajmo vidjeti sada koliko će nam majstori biti brzi. Idemo. Birali smo neutralne boje. Za zidnu oblogu odabrali smo drvni dekor, dok smo okvir i klupe birali u taupe nijansi. U istom dekoru odabrali smo i ploče stolova, koje ćemo smjestiti na mjesta nekadašnjih klupa. Budući da se škola može pohvaliti mnogobrojnim uspjesima, osigurali smo i ormarić za pehare, koji će zamijeniti dosadašnji koji je bio premalen za sve trofeje. Radovi se kao i ovo netipično preuređenje bliže kraju. Ovaj puta svu pažnju posvetili smo funkcionalnosti, budući da se radi o školskom predvorju u kojem boravi mnogo učenika. Zbog praktičnosti zamijenili smo pozicije stolova i klupa. Klupe su sada smještene duž zida i okrenute su prema prozorima, dok su uz prozore postavljeni stolovi. Na taj način učenici će imati izvor prirodnog svjetla prilikom učenja i čitanja. Vama nisam mogla prirediti klasično iznenađenje zato što svi stalno prolaze ovuda, ali me svejedno zanima kako vam se sviđa. Izuzetno sviđa, baš je prekrasno napravljeno i još najbitnije da će to naše djeci lijepo koristiti, da će dobro im poslužiti. To je uostalom najvažnije. To je, da, bila svrha, da, hvala vam još jedanput na svemu što ste lijepo napravili. Evo, jako smo zadovoljni, prekrasno ispalo. Baš smo prezadovoljni i najbitnije da će imati svoju funkciju za naše učenike u školi. I zahvaljujem se i Elgradu i InDesignu na što ste nam ukazali to povjerenje, što ste nam izašli u susret da nam oprave našu aulu škole. Nadamo se da će sada učenici uživati u vremenu provedenom u auli škole. Zahvaljujemo partnerima Elgradu i ekipi namještaja Deni koji su omogućili realizaciju ovog projekta.